samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astroanaliza za 12. decembar 2022. Astrolog Jovana Milekić. Mjesec je prešao u znak lava, napustio posljednju dekadu raka i opoziciju sa Plutonom u jarcu, pa dan pred nama donosi lakše energije. Sa tematike porodice, prošlosti, prebacujemo se na teren ličnog razvoja, samopoštovanja, zaljubljivanja. Mjesec u lavu donosi priliku za ličnom afirmacijom, dokazivanjem vlastitih kvaliteta, ali i potrebu za dobijanjem zaslužene pozicije. Sa mjesecom u lavu savršeno znamo šta nam pripada i po to punim pravom idemo. Kako je dispozitor ovog mjeseca sunce i znaka strilca, realizacija planova je vrlo izvjesna. Mjesečev trigon sa suncem u strilcu donosi uspjeh u saradnji sa inostranstvom, strancima, pogodnosti u sportu kao i svim vidovima učenja i napredovanja u poslu. Povoljan je moment za trgovinu luksuznom robom, uvoz izvoz, poslove povezane s komunikacijom, marketingom i scenom. Danas ćemo u svim oblastima pokušati da pokažemo svoje najbolje izdanje. Isto će biti vidljivo i vrijednovano, te će se trud isplatiti. Ukoliko namjeravate da razgovarate sa šefom ili nekim drugim autoritetom, ovo je pravi dan za takvo nešto. Posebno pogodni su popodnevni časovi i večerni. Mjesečev trigon sa suncem pomaže u sklada u međuljudskim odnosima. Vrijeme je da se mnogi pomiri i riješi razmirice koje su ih mučile. Na zdravstvenom planu je naredni dana osjetljiva kičma. Kardiovaskularni sistem je također na udaru, pa bi oni koji imaju hronične probleme ove vrste trebali da povedu računa o izrani, ali i o tome da izbjegavaju osobe koje im podižu tenzije. Ljubavna situacija se popravlja. Mjesec u lavu u trigonu sa suncem i strilca pogoduje za ljubljivanju, uživanju s dragim osobama te zabavi na viđenijim mjestima. Mnogi mogu dobiti priliku za putovanje sa partnerom ili pak mogu na putovanju upoznati zanimljivu osobu koja bi im ukrala pažnju. Merkur i Venera su u jarcu pa je momenat za one odnose koji imaju podršku vremena u ostvarivanju zajedničkih planova. Mjesec u lavu nas usvješćuje i pruža uvide u, u to kosmo i šta zaslužujemo, kako bismo isto potražili na pravom mjestu od adekvatnih ljudi. Nema se vremena za priučene, sve i na sve, drugačije ni slučajno. Sretno, astrolog Jovana Milekić, treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.